Dragi gledatelji, dobrodošli u još jedan Oboji dan. Danas je naša gošća pomalo tajanstvena glazbenica Nataša Petrić-Taša. Taša, dobrodošla na Mrežu TV. Hvala, bolje vas našla. Imaš jedan jako zanimljivi projekt pod umjetničkim nazivom Mat, kojeg si povezala sa svojim prvim singlom Bal. Pa možeš li nam više reći o tome, posebno o imenima? Pa da, malo je ovako nepoznanica možda trenutno, pa eto, Mat sa dva A dolazi iz egipatske mitologije po definiciji. To je nekakav istinski put, dakle personifikacija istine koja u trenutku kaosa regulira zvijezde i stvara harmoniju, znači, u toj kreaciji. Što bi to značilo? To bi značilo nekako unutarnji i vanjski put, unutarnje i vanjsko lutanje prema toj kreaciji, gdje se upravo glazba i dešava u onom trenutku postojanja, gdje se budi mat i pleše bal. A sada bal je, naravno, bal, ples. Volimo svi nekako zaplesati, lepršati u tonovima i uživati. Pa sad, bal je nekako veličanstven ples. Dakle, nije uobičajen, na njega se spremaš. To može trajati i biti jednom možda u životu, a možda svaki dan, ovisno, dakle, o nama, kako se častimo sami sebi. Jer to je jedan ples sa sobom, okrenut prema sebi. I sad, na kojoj strani se ti nađeš u tom svom balu? Poruka nekakva koja bi zaokružila to nešto je u biti da činiš sam svoj izbor, da li ćeš plesati bečki bal ili nekakav bal vampira. Sve je stvar, dakle, na nama, na našem izboru. Što nam možeš više reći o pratećem videospotu za single bal? Za single bal video spot radio je Zvonimir Peranić, dakle, autor, redatelj i dramaturg cijele koncepcije. Ovako jedan, ja bih rekla, odmaknut spot sa sofisticiranom režijom. Zvonimir je inače magister fizike, bavi se i kvantnom fizikom. Dakle, sve je višeslojno, sve je u nekoj dubljoj razini. Odmaknuta mu je režija, a jako prisutna, što bi značilo da je redatelj koji ne nameće nekakva svoja pravila, koji ima jasnu vizuru, ima scenarij raspisan, međutim, uvijek pusti prostora, vremenu i trenutku da se desi ono što izvođač, glumac, plesač ima za reći i onda usmjerava u tom smjeru. Tako da je jako ugodno i lijepo bilo sa njim raditi u tom spotu. Surađivat ćemo i dalje. Snimali smo ga u Rijeci. Zahvalila bi ovim putem gradu Rijeci i Odjelu za kulturu koji nam je omogućio Rikard Benčić. To je onako jedna derutna tvornica šećera, prije bila fantastičan prostor, pun nekakvih trenutaka u vremenu. Nekada i sada, i kad se to nekako spoji u ovo što smo htjeli napraviti, dobili smo jednu predivnu kulisu. Taša, u koji bi se glazbeni žanr svrstala? Pa, iskreno, ne volim nekako definicije, okvire, svrstavanja. Ne bih se baš negdje, ajmo reći, definirano svrstavala. Rekla bi da je to spoj nekakvih različitih žanrova, bilo to, ne znam, i popa, ambijenta, orkestralnih nekakvih situacija. Nekakav spoj onoga što u tom nekakvom trenutku nas vodi ka tom žaru koji možda i ne mora za nas biti definiran. Sad, kako će to ljudi definirati, u svakom slučaju, eto, možda nekakav prošireni ambijentalni pop ili art pop u tom nekom smislu, da bi možda to neko mogao vidjeti. Ali eto, ja sam otvorena za dosta različitih strana i žanrova i svega, pa puštam da nam se desi da nas glazba odvede tamo gdje treba. Pogledajmo sada video spot Bal. I tapkam petama po
kiši puno soli. Između jave i sna gušim riječi, tražim djela. I dok zarobljenog lika između mjeseca i sunca, koračamo do visina. Je sve što je nastalo od mene do tebe, nisam smjela tražiti bajku na glas. Preduboko je sve što je nastalo od mene do tebe, nisam smjela tražiti bajku na glas. Zimala sramote i pa pležemo na vrhu nemirne slobode. I pa pležemo bez imala sramote i pa pležemo na vrhu nemirne slobode. Između jave i sna gušim riječi, tražim djela. I dok gledam zarobljenog lika između mjeseca i sunca, koračamo do visina. Samostalne karijere pjevala si u bendu Bastards i surađivala s brojnim drugim glazbenicima. Pa što nam možeš reći o tom razdoblju?
Pa evo, od kad znam za sebe sam u glazbi, stvarno od malena. Radila sam se jako puno glazbenika, počevši, ne znam, od raznih festivala, pa cover bendova, pa upoznala sam razne autore sa scene, producente, imala sam svoje nekakve projekte, surađivala s drugim autorima i upoznala sam, evo, 2009. Zorana Jegera Jeksa kod Skansija u studiju u Zagrebu. Nekako smo kliknuli, tad je on započeo snimanje šestog albuma Bastardca i imao je nekakav projekt gdje bi ugostio razne glazbene gošće. Mi smo se tamo upoznali, on je mene pitao da li bi surađivala, ja sam naravno s oduševljenjem rekla da. I tu smo krenuli nekako, ajde jednu, pa drugu, pa treću, pa bi ti pjevala u Bastardcima, je tako i krenulo. I mogu reći da mi je ovo velika čast, da nije to zatvorena priča, još uvijek otvorena. Dakle, da surađujem sa tako vrhunskim glazbenicima, to je ipak onako jedan, rekla bih, među najkvalitetnijim bendovima u Hrvatskoj koji sviraju tako nekakvu funk glazbu, i s njima stat na stage je čast i uvijek neki novi izazov. Kako i kada si se počela baviti glazbom? Pa, eto, od kad sam postala svjesna sebe možda, osjećala sam poziv prema glazbi, dakle tu ljubav, to nešto što, tu stvarnost koja postoji u meni, da je to jednostavno moj put, moj dom, ajmo to tako reći, ali nitko mi nije vjerovao u početku, kad si onako mali, kod dijete, onda ti kažu, ma dobro, ajde, svi žele pjevat, plesat, glumit, ali evo, još sam tu, dakle, nije bio samo hir, to je stvarno poziv i kažem, onda je imalo to nekakav svoj put, nisam se svaki put našla sa nekim autorima, sa vizijom nekih producenata, s vizijom nekakvih menadžera, diskografa i tako dalje, pa čekala sam u principu da se desi na tom mom putu nekako pravo vrijeme za sve, pa sa iskustvom, sa glazbenim i životnim iskustvom, evo, poklopilo se napokon da mogu realizirati taj nekakav audiovizualni projekt i koncept, iako, eto, ne volim ga tako nazvati, ali to je nekakav put u audiovizualnom smislu, jer tako, volim scenu sa svih strana, pa razne vrste umjetnosti, pa eto, uspjela sam nekako zaokružiti ljude i pokrenuti to nešto. Sama si autorica svoje glazbe i tekstova, pa kako teče tvoj kreativni proces? Pa, eto, na dolazećem, dakle, projektu nisam skroz sama, postoji tu još drugi određeni ljudi, ali pišem jedno drugo. U biti zapisujem stvari, to se stvarno dešava, kad me uhvati nekakva inspiracija, onda brzo moraš imati nešto, danas sva sreća da imamo pametne mobitele, pa onda odmah snimaš unutra i pričaš, ne pišeš više toliko na papir, ali nekada znala sam, evo, zastat s autom, jednostavno stati sa strane i pisati. Ponekad stvarno ne znam šta pišem, ne znam da li će to biti pjesma, da li će to biti nekakav tekst, za šta će to služiti, neke kreativne misli. Nekad se stvarno proces desi uz glazbu, znači odmah ide melodija i tekst, nekad na engleskom, nekad i na talijanskom, nekad na hrvatskom, nekad imaš, ne znam, samo kiticu ili par riječi nečega, a glazbu već imaš, a u principu nekad je obrnuto. Sad, sve je to jako relativno, jer bitno je samo raspoznati onaj trenutak kad se upravo to nešto dešava, da ti to moraš izraziti. Ima i stvarnosti kad se nešto desi i kada sad kažeš, sad idem zapisati, i sve ti se izmakne. Ne postoji više ništa, imaš samo neku ideju, viziju nečega, ali nemaš više onaj tekst koji je bio, recimo, uobličen kao takav skroz. Tako da, to je nekakav proces koji vrlo varira. Imaš li neke uzore u glazbi, neke osobe kojima se diviš? Pa ima jako puno, recimo, glazbenika, autora koje volim, koje slušam. Ne bih sad sve u široko išla nabrajati, pošto volim različitosti drugačije. Mogu samo reći da sam nekako od svojih početaka počela i odgojena na crnočkoj glazbi. Dakle, iz soula, funka, pa sam, ne znam, kasnije slušala New Wave 80-ih, pa su te 80-te bile vrlo prisutne, pa smo išli dalje, ne znam, nekakav AC jazz.
kasnije, pa sam ušla u rock, u alternativni rock i u nekakav poslije jazz, u nekakav ambijent kasnije. Danas ono što mi je bitno kod glazbe, a to je da me opušta, da me uravnoteži, da je osjećam u tom trenutku, da se jednostavno spojimo u toj frekvenciji. Dakle, volim slušati razne glazbenike koji možda nisu i mainstream, koji su možda malo manje komercijalni, ali kvalitetni, koji me jednostavno dotaknu. 2015. si predsjednica Hrvatske glazbene unije u Puli. Pa evo, to je jedna odgovorna dužnost. Što nam možeš reći više o tome? Pa evo, prihvatila sam da taj mandat. 4 godine traje. Hrvatska glazbena unija je dakle jedna neprofitna, strukovna, dobrovoljna udruga u kulturi u kojoj se učlanuju glazbenici koji, i scenski djelatnici koji vide nekakav svoj interes u tome. Sad glazbenici uvijek pitaju, a kakav interes? Ja kažem, ne znam, morate čitati statut, pa onda ćete pronaći nekakve svoje razloge zbog čega bi vi pripadali toj udruzi. Malo je teško glazbenicima za shvatiti taj drugi svijet, jer to je opet glazba, ali na jedan drugi način, jer se bavi nekakvim porezima, olakšicama, bavi se statusom glazbenika i tako dalje. Tako da su to malo nekakva dublja pitanja za status glazbenika koji baš danas u našoj zemlji nije baš pretjerano dobro riješen, ali evo, radi se na svemu tome. Tako da mislim da svaki glazbenik treba pripadat negdje. Da, ta pripadnost je na neki način bitna u onoj mjeri gdje zajedno možemo sve. Ja to uvijek tako kažem. Znači, svi smo glazbenici raznih žanrova, svako ima nekakav svoj poriv zašto to radi i u principu na neki način jesmo u istom košu i nismo. Ali kad je pitanje glazbe općenito, mislim da svatko treba dati nekakav svoj mali korak sa svih strana i onda možemo pojesti zajedno jednu lijepu tortu. Eto, pa nadam se da ćemo i u budućnosti uspjeti puno više postići što se tiče glazbenika i glazbe i nas samih, jer eto, od toga živimo, egzistiramo. Pa. Možeš li nam ispričati neku zanimljivu anegdotu ili zanimljivost iz svoje dosadašnje glazbene karijere? Pa ja mogu reći da smo to nešto već popričali o tome, pa mi je bilo nekako smiješno reći neke stvari, jer smatram da su to normalne stvari, ali možda evo interesiraju ljude s one strane. Ne znam, od onih situacija gdje ono, pukle su mi hlače na stage-u, pukla mi je peta, odletile su mi cipele, srušila sam pola bine, do toga izbrisala, snimila sam sve vokale, na kraju sama u nekom trenutku i zaboravila sam sejvat. I onda nestalo struje i poslije je nestalo i glazbe. Naravno, i svih vokala i pratećih. Morali smo ponovo snimat. Htjela sam ponoviti taj trenutak, međutim, nikada ne možeš tu emociju koja se tad desi ponoviti. Tako smo isto evo, bili baš u Rijeci u studiju jednom i snimali smo jedno jako fantastično džemanje, kako mi to volimo nazvati. Našlo se nas 5-6 ljudi. Ušli smo energetski unutra i stvarno smo bili ono, negdje drugdje u svemiru smo lutali i kad smo završili sve, pitali smo znači, čovjeka koji je snimao, kaže da si snimao, da, da, kako da ne, ajmo mi to malo čut, 13 sekundi. Tako da, da ne pričam sad dalje razno, a ono na šta u biti je možda najveća zanimljivost je to da sam prije 2 godine snimala sa tu Čelos 2 spota u kojima sam sudjelovala. I to smo snimali u pravoj psihijatrijskoj bolnici. Bilo je zanimljivo s time što su pacijenti hodali okolo dok smo se mi šminkali, pa smo s njima malo razgovarali, pa je to bila ovako jedna specifična stvar i nisam doživjela nikad tako neko iskustvo da sam imala snimanje baš real na sceni nekako događanja, ali bilo je jako zanimljivo i ponovila bi to, recimo, na taj način. Interesantno je tako nešto.
Pričaš stvari koje ne bih htjela čuti. Don't show.